što sam mlada, da sam voda hladna. Narodna pjesma. Što sam mlada, da sam voda hladna, ja bih znala gdje bih izvirala. Kraj dućana, Ahme Bazerđana. Ne bil Ahmi žeđa dodijala, ne bi li se vodice napio, ne bi li mene u vodi popio, ne bi li mu na srce panula i na srcu ranu načinila.